Voditelj Ognjen Amičić razveo se pre godinu dana od svoje dugogodišnje supruge Danijele Dimitrovske se kojom ima sina Matiju. On je nakon kraha braka sa atraktivnom Danijelom uplovio u vezu sa koleginicom Minom Naumović. On uskoro nastavlja sa snimanjem emisije Amiči šou, a sada je odgovorio na mnoga pitanja koje interesuju njegovu publiku. Voditelj je otkrio koji su bili njegovi najveći blamovi u životu, a on je kao iz topa rekao da ih je bilo dosta. Možda kad sam se zabavljao s jednom jasminom osam sati, smuvali smo se uveče, a raskinula je sa mnom ujutru. To je baš rekord, možda osnovna škola. Ona je bila u stvari starija godinu dana, početak srednje ispričao je Amičić. Koji je danas u srećnoj vezi sa koleginicom on je dodao i da je imao škatljivije neprijatnosti za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe